Vesna Biga. Žene na putu. Toliko već imam godina i sve ih sebi opraštam. Kao da nisu samo moje. I kao da mogu pripasti bilo kome na putu. Još malo čas promatrala sam iz autobusa frizerku kako zapinjenim prstima prebire po tuđoj kosi i osjetila sam vlagu između prstiju. Njeni prsti kao da su moji postali, prizivajući me u njen prostor, onaj u koji ja više ne mogu stupiti. Osjetila sam to. A već trenutak kasnije ugledala sam drugu ženu. Ta je u košaru skupljala jabuke popadale sa stabla. Mahala sam toj ženi sa svih 10 prsti, ona mi je odmahnula. A onda nastavila skupljati jabuke, kao da je ovaj pozdrav, nijem i kratak, sve što može biti između nas. Ja sam baš tada osjetila kako bi bilo dobro da se zaustavim. Siđem s autobusa i ponudim toj ženi svoje mjesto. Možda bi ona rado putovala, a meni je možda baš to potrebno. Da skupljam jabuke u košaru i da ih onda ponesem onako kako već nosim i godine na putu. Ali nisam sišla. Ostala sam sjediti na svome mjestu, kao netko tko ne zna što bi moglo biti ako siđe, ako ta žena pristane. Kao netko tko voli znati unaprijed ono što će biti i plaši se odgovora ove žene. Premda ja koja putujem, ne znam što će mi nanijeti put i što ću već sljedeći trenutak ugledati, a i dalje ostajem putnica. Ona koja gleda kroz prozor, dok ova žena i dalje skuplja jabuke u košaru.